počelo je odbrojavanje do početka europskih sveučilišnih igara. Ovogodišnji domaćin je Hrvatska, to jest Zagreb i Rijeka. A koliko je ostalo do početka igara, zna naš Zoran Pehar. 3387 sati, 42 minute i 26, 25, 23 sekunde do početka europskih sveučilišnih igara. Sa mnom je i Hrki, iako je još 141 dan, on je već koliko uzbuđen? Odlično, Hrki malo govori, ali ima dobru ekspresiju. S nama su isto tako i organizator, gospodin Zrinko Čustonja. Ovo je događaj koji je čak i veći od univerzijade koja je bila u Zagrebu. Je, veći je po brojevima. Univerzijade 87. je obuhvaćalo oko 3800 natjecatelja. Mi sada znamo da će nam na igrama biti više od 5000 natjecatelja. Nije veće u smislu onog značaja koje je 87. imala za Zagreb i za okolicu, uopće za hrvatski sport i za društvo. Ovaj trg je obnovljen gdje stojimo, 87. je dobio ovakav oblik. Ali usprkos tome mi smo napravili puno za u tom smislu ostavštine ili legacija. Izgradili smo studentske domove, povukli smo jako puno novaca iz Europske unije, baš za ovaj događaj. I to je jedna od komparativnih prednosti našeg događaja, odnosno na brojne druge sportske događaje. Dolaze, pretpostavljam, studenti iz cijele Europe. Je. Razlika između 87. koja je bila svjetska, da tako kažemo, svjetske sveučilišne igre, popularno zvane univerzijada, ovo su europske sveučilišne igre ili možemo reći europska univerzijada, 45 europskih zemalja, 300-tinjak sveučilišta, rekli smo više od 5000 sportaša i jedna zanimljivost ovog našeg sportskog događaja u odnosu na sve druge. Sportaši ne nastupaju pod nacionalnim zastavama, pod nacionalnim obilježjima, nastupaju pod imenom i prezimenom svog sveučilišta. Tako da ćemo imati ekipu sveučilišta u Zagrebu, sveučilišta u Oxfordu, sveučilišta u Rijeci, sveučilišta u Barceloni i tako dalje. I bit će, pretpostavljam, velika konkurencija. Hvala vam za sada. S nama isto i student i sportaš Mario Možnik. Ti si ujedno i ambasador ovih igara u Zagrebu i Rijeci. Možeš li nam malo reći koji će sve sportovi biti zastupljeni? Tako je, pozdrav gledateljima. Meni je jako drago da sam ambasador baš ovih sveučilišnih igara. Kao što ste rekli, ja sam i student i sportaš, nešto što je kod nas malo slabije zastupljeno nego u zemljama Europe i svijeta općenito. Što se tiče ovih igara, bit će tu puno sportova, 21 sport, 15 sportova koji će se održati u Zagrebu, 6 sportova u Rijeci. Od ovih uobičajenih sportova koje smo svi već navikli gledati, nogomet, košarka, odbojka, rukomet, pa sve do onih malo zanimljivijih možda, jer nije običaj da ih često vidimo na našim ekranima i u našem gradu, to su šah, bridge, odbojka na pjesku, zatim sportsko penjanje. Ono što je još meni jako drago da su ove prve sveučilišne igre u koje su se uključili i osobe s invaliditetom, pa tako imamo dva sporta u kojima će nastupati osobe s invaliditetom, a to su plivanje i stolni tenis. Isto tako, same igre su ujedno i velika promocija sporta. Ti si sportaš, već si 100 puta čuo ovo pitanje, ali koliko sport u stvari i bavljenje sportom može biti dobro u životu? Ne kažu bez veze o zdravom tijelu, zdrav duh, a sport je najbolji alat za zdravo tijelo, tako da mislim da bi se apsolutno svi trebali baviti sportom, pogotovo rekreacijom. Kažem, vrhunski sport je jedna stvar, to je zaista jedan naporan režim, čak malo i dosta negativno utječe na zdravlje, dok za razliku od rekreacije, recimo ovih sportova kojima se i studenti bave, to može biti i itekako pozitivno i dobro za sve. Ako ništa, mi ćemo ovako ko Hrki malo se čisto razgibavati. Hvala ti, ali isto tako da bi ove igre prošle besprijekorno potrebna je i pomoć. Tražite 2000 volontera. O da, volonteri su srce igara, srž igara. Bez njih zapravo nijedan veliki pravi sportski događaj ne može uspješno biti završen ili proveden. Mi pozivamo sve naše gledatelje i mlađe i naročito starije. Mi u ovom trenutku već primamo prijave za volontere na našim stranicama eug2016.com, EUG European University Games 2016.com, da se prijave. Najstarija volonterka u ovom trenutku koja je prijavljena ima 62 godine. I to nas silno veseli, jer to je spoj i starosti, iskustva i mladosti koja će nama ovdje doći. I molimo naše ljude koji god žele, imaju interesa, da nam poklone 10-12 dana svoga vremena. Mi ćemo im omogućiti sve drugo, puno dobrih vibracija, puno dobrih poznanstava. 5000 mladih ljudi iz čitave Europe nam dolazi u Hrvatsku. To je jedinstvena prilika za družit se i upoznat se, a i pomoći im da im predstavimo naše gradove Zagreb i Rijeka, odnosno Hrvatsku, u najboljem mogućem svijetu. Hvala vam lijepa, evo,
vjerujem da su zainteresirani, čuli, a mi nastavljamo odbrojavati do početka Europskih sveučilišnih igara u Zagrebu i Rijeci. Hrki, jesmo li uzbuđeni? Toliko sa Zagrebačkog trga. Hvala Zoranu i ja sam sigurna da će i on volontirati.